Dobar dan svima. Svi smo bili malo i umorni, ali evo, završili smo izborni ciklus, završili smo izbore. Još jedan put mogu reći da smo mi zadovoljni sa brojem osvojenih mandata. Biti star 50-ak dana, a osvojiti 16 saborskih mandata i biti treća politička snaga u Hrvatskoj, uistinu nije mala stvar. Oni koji kose političku travu i livadu godinama nisu usvojili ništa ili tek nešto vrlo malo. Naravno, mi smo legalisti, ali postoje neke stvari koje su vrlo indikativne, koje su vezane za specifikum izbornog zakona u Hrvatskoj. Imali smo dosta prijavljenih nepravilnosti, imali smo čak i fizički nasrtaj na promatrača Domovinskog pokreta i smatramo da je to apsolutno neprihvatljivo, kao što smatramo da je neprihvatljivo generalno gledano da se izbori događaju u ovakvom okruženju. Zanimljivo je to da se pojavio jedan novi izraz, a to je osoba od povjerenja. Dakle, da možete glasovati tako da imate osobu od povjerenja. Ja ne znam, znate li vi što to znači, ako neko zna, ja bih volio da bi... Prema nekim našim zadnjim neslužbenim informacijama, general Željko Glasnović je čovjek koji je sada u situaciji da mu nedostaje možda nekih 11 glasova, nema veze, legalisti smo sve da je izgubio i za jedan, ali kada se to sve skupa zbroji i vidi, onda možete zaključiti sami da ipak ovo sve skupa, zahvaljujući tom izbornom zakonu, nije prošlo baš onako kako bi trebalo proći. Ja sam čak po uzoru na ove dobre političare koji se znaju služiti Excel tablicom, napravio sam jednu malu analizu iz dostupnih podataka. To je jedan dio koji kao mladi doktor znanosti volim napraviti. Napravio sam to i nakon predsjedničkih izbora, napravio sam sada. Nisam imao dovoljno vremena izanalizirati sve. Međutim, ne mogu ne reći da nitko od nas, pa tako nisam ni ja, može biti zadovoljan sa postotkom, odnosno sa izlaznošću na ovim izborima. Neki od vas su bili svjedoci kad sam ja došao glasati u Gračanima u osnovnu školu. Šta smo radili? Ne znam, je bilo neko od kolega ovdje sa mnom. Ništa, čekali smo 35-40 minuta jer niti ti ljudi unutra nisu znali što trebamo napraviti. Naravno, ja sam statirao u kukuruzu, a niste ni vi znali, samo se ti dobili svoj posao. Dakle, nećemo mi prosvjedovati nikako drugačije nego onako kako mislimo da je primjereno. A primjereno je da prosvjedujemo u Saboru. Mi sad imamo jednu veliku odgovornost, a to je da pokušamo, bez obzira na sve, napraviti promjene. Smatramo da je to uspjeh i da nema razloga za traženje alibija. Iako niste ušli u vlast, niste dio vlasti, iako niste dio vlasti. Ako se ne varam, i to smo vrlo jasno komunicirali prije samih izbora u predizbornoj kampanji, niti smo tu zbog vlasti, niti smo tu zbog fotelja, mi smo vrlo realizirani ljudi, većina nas je poduzetnika i naše je pravo da se kandidiramo kao i svakoga drugoga i dalje smatram da u vremenu koje dolazi, koje je pred nama, bi bilo bolje da neko sa više poduzetničkog iskustva vodi zemlju, ali mi respektiramo odluku građana i birača, tako da ne, nismo nikada ne govorili da ćemo biti u vladi, nismo govorili da želimo biti u vladi. Svi natpisi koji su bili u novinama nisu došli od nas, to su bile kalkulacije vas novinara. Mislim, sad bi trebalo pitati te novinare koji su to pisali, jer njima nema razloga biti.